Kraljina, ali danas će biti ovdje kod nas. Ljubitelji poezije, bilo da je pišu ili čitaju, susreću se jednom mjesečno u gradskoj knjižnici i razgovaraju o zajedničkoj strasti. Tako je bilo i na posljednjem druženju kluba Stihom u srce. Danas nam je osobito drago što su sad po drugi put već naši gosti Slovenski dom Karlovac i evo tu su i njihovi članovi koji će također čitati. Aforizme gospodina Jermana, našeg poznatog Karlovčanina, tako da ćemo se svi zajedno družiti na klubu ljubitelja poezije. Silin Jerman je jedan od najdugovječnijih članova Slovenskog doma, bivši predsjednik kulturnog društva Slovenski dom iz Karlovca i bivši član vijeća Slovenske nacionalne manjine grada Zagreba, danas počasni predsjednik Karlovačkog društva. Iako nije prisustvovao predstavljanju svoje knjige aforizama, prisutni su s radošću čitali njegove zapise, tako je i inače na ovim druženjima. Ja mislim da smo uspjeli ostvariti ono što smo zamislili, jer je odaziv ovom klubu jako velik. Sve više i više ljudi dolazi, sve više i više ljudi se otvara, želi čitati, želi recitirati, želi se u ostalom družiti sa sebi sličnima. A što se tiče same poezije, ona se najčešće čita isključivo za lektiru u školi. I pomalo je ona jedna zanemarena, recimo, književna vrsta i bilo bi dobro zapravo da ljudi i mladi i ljudi zreli godina, stariji ljudi, ponovo osvijeste kod sebe tu ljubav prema poeziji. Osim ljubitelja poezije, susretu su prisustvovali i članovi obitelji Silvina Jermana, te učenici glazbene škole Karlovac pod mentorstvom profesorice Tene Bunčić, inače Jermanove unuke. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Na početku današnje emisije imali ste priliku pogledati jedan prilog koji se ticao zapravo sastanka jednog zanimljivog kluba poezije kojeg evo imamo u Karlovcu, a zadnja tema tog kluba je bio Silvin Jerman, to jest njegovi aforizmi i još jedno predstavljanje zapravo ove simpatične knjižice aforizama koja ima evo posvetu Didi za 94. rođendan. Sa mnom u studiju su danas dvije njegove kćerke, Mirna Korkut, krenut ćemo od vas, dobar dan. Dobar dan. I Sanja Gosta Jerman, dobar dan. Dobar dan. Silvin Jerman, zapravo teško je njegov život u nekoliko rečenica prepričati jer je zaista bio bogat život, ali evo možda da krenemo od trenutka kada je on došao u Karlovac, jer Karlovac je on obilježio svojim radom ne samo u kulturi, nego evo u društvenom životu, možemo tako reći. Pa evo, hoće nam Sanja malo ispričati o tome. Vi ste stariji, jel tako? Ja sam starija, kćer, pa možda imate malo bolja sjećanja na Silvina u njegovim mlađim danima. Pa koliko znam iz obiteljskih priča da su prvo radno mjesto mama i tata dobili u ekonomskoj školi, današnjoj ekonomskoj školi, da li je tad se zvao tako, vjerojatno je. Kao profesor, i mama je bila profesor matematike, odnosno privredne matematike, tako se zvao predmet, a tata je predavao te ekonomske predmete, otprilike ono što je danas politika i gospodarstvo, tad se valjda zvalo politička ekonomija. Da. To je bilo 1948. godine, znači 1948. odmah nakon završenog fakulteta, oboje su dobili mjesto u Karlovcu i od onda je on postao Karlovčan. Evo, ta njegova profesija i njegovo istinsko opredjeljenje su malo u sukobu. On je bio diplomirani ekonomist, profesor, sva sreća da je upao u profesorsko zanimanje, jer je bio, eto tako, nekako umjetnički prosvjetno usmjeren, bez obzira na fakultet koji govori o nečem drugom, jer o ekonomiji i gospodarstvu, i našao se eto u tom profesorskom zanimanju, što mu je dopuštalo da njeguje te svoje nekakve umjetničke sklonosti i općenito smisao za društveni život. I mislimo da su već evo od te 1948. počeo njegov angažman u društvenom životu grada Karlovca. Prije svega, kao što sam i rekla, u nekakvom kulturnom životu, ali evo čuli smo sada malo prije da nije samo kultura bila njegova preokupacija, nego da se bavio i sportom. Da. Eto, stjecajem okolnosti, bio je sportaš, isto tako u duši, znao se hvaliti svojim
ping-pongaškim sposobnostima, odnosno stolno-teniskim. Tako je priča da je svojevremeno pobjedio tadašnjeg svjetskog prvaka u stolnom tenisu Dolinara, Žarko Dolinar ili kako se zvao, u nekakvom njihovom prijateljskom susretu. I to kao dečkić još, tako da je Dolinar prokomentirao, bome ovaj mali je snažan, jedan set je valjda dobio protiv njega, pretpostavljam. Njegov sportski angažman u Karlovcu se uglavnom veže uz atletski klub, Željezničar, prvo se zvao Karlovac, zatim Željezničar. U to vrijeme sam se ja aktivno bavila atletikom, tako da je bio uglavnom angažiran u rukovodstvu kluba, bio neko vrijeme i predsjednik kluba, a kasnije u zboru atletskih sudaca, isto tako neko vrijeme predsjednik zbora atletskih sudaca, dobio je status međunarodnog atletskog sudca, sudio je ove balkanske igre juniorske, recimo u Zagrebu, još mislim jedno međunarodno natjecanje u Zagrebu. Eto, tako da se u tom dijelu taj svoj sportski dio ličnosti je uspio na neki način realizirati. Evo, moramo i Mirni dopustiti da nešto malo kaže. Nas dvije smo sada krenule ovako. Evo, Mirna nam ima i neke podatke, ali i neke zapravo stare zapise, jel tako? Pa da, evo, našli smo nešto jako zgodno i nećete vjerovati, 1939. godine. Radi se o nekakvom školskom časopisu pod nazivom Džak, gdje smo našli neke njegove prve, vjerojatno, uratke. A navodno je bio i urednik tog školskog časopisa. Tako da zapravo ta njegova ljubav za lijepu riječ i književnost očito datira iz njegovog još osnovnoškolskog razdoblja. Da. I još smo tako, sad nismo to donijeli, našli kod kuće nekoliko u rukopisu pisano, to se spremamo prekucat, pa možda nekome dat. Radi se o nekakvim igrokazima, nekakvim humoreskama, pričama za djecu, tako da je počelo zapravo sa, u principu, za najmlađe pisanje. Evo, imamo ovdje i njegove knjižice koje su izdane. Da. Zapravo sve su nekako u posljednje vrijeme izdane, je li tako? Da, zapravo se aktivnije počeo baviti pisanjem tek otkad je otišao u mirovinu. I ova knjižica Aforizama koju smo jučer predstavili je zapravo nastala u njegovoj dobi od 80 do 90 godina života. Da. Tako da je tu zaista spoj jedan onako intelekta, iskustva, životnog i mudrosti. Da, i humora. Da, moram primijetiti da je zapravo on uvijek duhovit. Ja se sjećam promocije njegove ove posljednje knjige koja je izašla prije ovih Aforizama. Da je to zaista bila jedna onako vesela večer. Da. Kako je bilo odrastati uz njega kao takvog? Pa uvijek je bio veseljak i zabavljač. Uvijek je bio spreman gdje god smo se uključivali u nekakve priredbe školske. Evo, ja se recimo sjećam kod dijete tih Djeda Mrazova, proslava Djeda Mraza u organizacijama radnima u kojima su radili. Uglavnom su to bile škole. Kada su za djecu priređivane te priredbe, uvijek je on tu našao sebe, nešto zgodno osmislio, ponekad i glumio Djeda Mraza. Uvijek je to bilo vrlo šaljivo i zgodno. Uvijek je znao u najozbiljniju neku situaciju unijeti duh humora i šale. Uvijek je sve ispalo na veselje. Takav je zapravo i, kažem, pod stare dane zapravo još uvijek bio takav. Da, sam je glumio te neke skečeve i još sad je htio tamo u domu gdje je prikazao taj jedan svoj skeč sa nekakvom ženom koja jede trešnje, mislim. Tako da je, baš je bio zabavljač u društvu. Jedina ova njegova knjižica pjesama koja je izdata prije Aforizama, tu smo zapravo upoznali tu njegovu drugu stranu. Jer je ta knjižica posvećena zapravo našoj pokojnoj majki, zbog koje je zapravo, s kojom je on i došao u Karlovac, jel? Tako da smo tu zapravo vidjeli koliko je teško njemu pao taj rastanak sa mamom i koliko zapravo je to teško proživljavao. Da. I evo, nadživio ju je već, mama je umrla 95. godine. Da. Ali interesantno je kako je u toj knjizi pjesama, to je baš prava poezija za razliku od ovih drugih dijela. Taj početak, ta tuga za mamom, ta samoća koju on proživljava,
prema kraju knjižice ide opet u smjeru te njegove pozitive. Da, i te borbe kroz smijeh i kroz šalu i kroz nekakve svakidašnje zgodne situacije, štiklece kako je on to zvao, kako se bori protiv te samoće, jel? Kako razgovara sa ptičicama, proučava njihov život kroz prozor balkona ili balkon stana u kojem stanuje, jel? Kako proučava ljude na tržnici ili on svakodnevno zna odlazi tramvajem sa Jaruna na Dolac, pa eto, onda vezano neku pričicu, pjesmicu ispričao o tome kakve ljude sve sretao. I uvijek je to prema kraju išlo prema humoru, prema šali, prema onom. I sam kaže da je smijeh najbolji lijek protiv samoće i boli. Da. Iako čitatelji te knjižice i koji ga poznaju i koji ga ne poznaju, svi su mi rekli da su se rasplakali. Uh-huh. Da ih je ipak rasplakao sa tim svojim tužnim pjesmama. Uh-huh. Da. Moramo spomenuti njegovu aktivnost u Slovenskom domu, odnosno on je jedan od osnivača Slovenskog doma u Karlovcu. Bio je i u vijeću Slovenske nacionalne manjine grada Zagreba, ako se ne varam, godinama je tamo djelovao. Dakle, i tim dijelom se bavio, zapravo aktivno je pokušavao raditi na očuvanju slovenske kulture na ovim prostorima. Znamo da smo povezani, evo Karlovac nije toliko daleko od Slovenije, postoje te nekakve veze, imamo i gradsku knjižnicu koja je središnja knjižnica Slovenaca, ali zapravo on se trudio da nekakve slovenska kultura. Da, on je zapravo kultura. Rođen u Ljubljani i isto tako odlaskom u mirovinu je počela ta njegova aktivnost u Slovenskom domu. Uvijek je volio reći Slovenski dom je njegov drugi dom. Možda jedno vrijeme je to se događalo aktivno u Zagrebu jer je i živio u Zagrebu, a kasnije je onda osnovao tu kao podružnicu Slovenskog doma u Karlovcu gdje je bio i predsjednik i sad je još uvijek počasni predsjednik. Uh-huh. Ali vezano uz Slovenski dom i te aktivnosti vezane u Sloveniju je i njegovo pokretanje ovog časopisa slovenskog Novi odmev. Da. Ja ovdje imam jednu uvezenu brošuru, više brojeva, gdje je on bio jedno vrijeme urednik i gdje je, tako reći, za svaki broj napisao po neki članak. Ja sam ovdje izdvojila jedan intervju koji bi naglasila, koji on posebno tako naglašava, da je proveo intervju sa dirigentom Vladimirom Krančevićem, koji je bio vrlo uspješan i vrlo rado su ga čitali. A sam Vladimir Krančević je rekao nakon intervjua da još takav dobar intervju nitko sa njim nije vodio do tada, iako je to bilo već u njegovim visokim godinama. Pred par godina je to zapravo bilo. Uh-huh. Da. Evo sad je nam ima jedan primjerak časopisa. Ja ovdje imam primjerak kada od MEF, inače znači odjek ili jeka, jel, na slovenskom. 1996. je obnovio na njegovu inicijativu obnovljen časopis od MEF i nazvan je Novi od MEF, jel? Za razliku od originala koji je počeo izlaziti, mislim da mi je Dida rekao 1933. još. I slave, evo, 2016. su proslavili 20 godina tog Novog od MEF-a. On je tada bio u uredništvu, neko vrijeme je bio i glavni urednik i uglavnom mu je specijalnost bila intervjui sa poznatim osobama, bilo da su Slovenci u Hrvatskoj ili Hrvati u Sloveniji, sportaši isto tako dosta je tih intervjua provodio i onda je vezano uz to i izdao ovu knjižicu o Vilharu. I pisao je dvije knjige je izdao u Slovenskom domu povijest Slovenaca u Hrvatskoj, odnosno Slovenskog doma u Hrvatskoj. I ovu knjižicu vezanu uz Slovence u Karlovcu. Da. Tako da je dosta evo, bio i povijesno, da tako kažem, orijentiran na izučavanje povijesti, na pronalaženju tih povijesnih opet sitnica, anegdota. Jako je volio te anegdote, uvijek je prepričavao nekakve sitnice. Čak se iz te 1933. sjećao da je on sa svojim tatom bio kao dečkić od tada, koliko je to onda? 9 godina? 9 godina, da. Čini mi se ako ja dobro znam. Na osnivanju tog prvog od MEF-a, jel, koji je tada izdan. Vjerojatno u Zagrebu, pretpostavljam. Da. Moramo spomenuti i Zoru. To smo sada prije emisije malo se dotaknule i Zore. Znači, evo Sanja će nam ispričati koja je poveznica zapravo sa Zorom. Da, pošto sam ja od početka u Novoj Zori, od 1978.
tada se Ratko Pogačić je inicirao obnavljanje Zore i ja sam se uključila kao pjevač. Ja od svoje četvrte godine pjevam po raznim zborovima i nekako mi je to bilo sasvim prirodno da se uključim u jedan tako važan ansambl koji je svoje najbolje dane postigao pod rukovodstvom, odnosno zborovođom Davidom Majzlom, mojim drugim djedom, po maminoj strani. I tada je taj zbor prozvan, 78. Jugoslavija, jel? Prozvan Mješovito pjevačko društvo Zora. I tada se odmah moj tata angažirao oko toga da se vrati originalni naziv prvo Hrvatsko pjevačko društvo Zora, jer je prvo u Hrvatskoj. Jel? I da je vrlo bitno za jedan takav ansambl da se to prvo istakne. Jel? E sad je tu bila valjda opet nekakvih malo borbe političke, jel, Hrvatsko, jel, baš moramo to stavljati u naziv. Uglavnom, evo tada se Slovenac izborio da taj hrvatski naziv ipak uđe u originalno ime Zore. Jel? Kada bi vam morala izvojiti nešto što je možda njemu bilo najdraže kroz život, što je nekako možda najviše voli, evo sad smo se dotaknuli svega, ali evo, vas dvije ga možda najbolje poznajete, pa možda izdvojiti nešto što mu je bilo najdraže. Pohane šnicle. Pohane šnicle. Dobro, evo. Od njegovog kulturnog stvaralaštva, od tog slovenskog doma, od, ne znam, što je nekako možda najviše volio? Pa sad ovaj zadnji period ga zaista najviše veže u slovenski dom i uz to pisanje. Sa tim je na neki način bio dosta ono, angažiran, opterećen. To je jako volio i u tom je zaista uživao. Očito je tek sa danima umirovljenja imao vremena za ono što zaista voli. Da. I ono, mislim, što se proteže kroz cijeli ovaj naš razgovor, da je volio te situacije kad se mogu negdje angažirati na tom kulturno-umjetničkom planu. Ja? To je onda je bio u svom svijetu, bi čovjek rekao. Ja? Da je mogao negdje doći izražaja. Bilo kod kakvu priredbicu, bilo kroz nekakav angažman u nekakvom povijesnom istraživanju nečega i tako dalje. Tu je uvijek bio doma. Ali ja moram primijetiti da zapravo većina obitelji je vezana uz prosvjetu. Uz nekakvu, znači, uspio vam je prenijeti možda i tu nekakvu ljubav prema poučavanju drugih. Ne geni znam. Su geni. Da. Da, jer evo i vas dvije, znači i unuke. Da. Znači, svi ste nekako vezani u prosvjetu. I uz, da. Znači, ipak su majka i otac uspjeli pa nekako sigurno da to ima nekakvog utjecaja, sredina u kojoj smo odrastali. Da. Iako sam ja isto, recimo, ja sam počela raditi u industriji i nije to išlo. Geni su geni. Ja sam morala iz toga izaći i ja sam uspjela izdržati nekakvih 7,5-8 godina kao organizacijski psiholog u tvornici Velebit, ali to sam, ja se toga ne smijem sjetiti. Ja sam jedva čekala da odem u prosvjetu. Čim se ukazala prva prilika, evo od 80. godine sam provela sav svoj daljnji radni vijek u prosvjeti. Isto to se dogodilo i moje kćeri koja je završila prvo inženjerski studij biologije i opet bi vidjela da to nije to, da je ipak prosvjeta ta što ju vuče, tako da je ona na kraju profesor biologije, a ne inženjer ekologije. Makar se cijeli život moramo boriti za dostojanstvo prosvjete. Iako je plaća manja, i ja sam išla na manju plaću, i ona je išla na manju plaću, ali prosvjeta je prosvjeta. Lijepo je raditi sa mladima, moramo duže i mi onda ostati mladi, moramo biti u svim tim tokovima njihovima. Lijepo je raditi. Svaka generacija nosi nešto novo, nešto svoje. Da. Evo, znači, Silvin je zapravo ispunio i svoju ulogu u životu. Možemo to sad zaključiti sigurno zapravo na neki način, da, možemo reći, da. Nakon ovog razgovora i zapravo kažem, meni je žao što on i ja nikad nismo uspjeli odraditi emisiju. Da. Evo, čuli smo se i prije 10 godina, međutim, već tada mi je rekao, znate, ja sam vam već stariji gospodin, ne mogu vam ja to sad. Da, da. Tako, ali evo, na ovaj način smo barem pokušali nekako odati počast i posjetiti ljude zapravo koliko je bila njegova uloga u kulturnom životu, ne samo grada Karlovca, nego evo, djelovao je i u Zagrebu. Da, ali u našim životima neusporno veliku ulogu imala i majka, koja je bila jedna posebno pozitivna osoba i jedna zaista jaka ličnost i ponosimo se jako i na njezin život i rad. Nažalost je prerano otišla. Mogla je sigurno još puno dati i Karlovcu i
nama, obitelji, svima, ali eto, život ne pita. Da, evo, barem smo dobili jednu lijepu zbirku poezije da nas uvijek posjeća zapravo. I na nju. Da, da. Dobro, ja bih evo završila zapravo možda nekim aforizmom, pošto smo evo i jučer imali priliku čuti. Pa dosta aforizama. Mislim da smo, možda skoro sve. Skoro sve bilo je zanimljivo slušati, ali evo, ja ću pročitati jednu vezanu uz ljubav ili mržnju, kada smo već evo završili sa ovom poezijom, pa neka bude onda u tom tonu. Postoji ljubav na prvi pogled, mržnja nastaje mnogo kasnije. Znači, evo, možemo se složiti sa većinom. Ne rodimo se sa tim, sigurno. Možemo se složiti sa većinom aforizama. Ja ću vam zahvaliti objema, evo, što ste s nama podijelili svoja sjećanja. Nadam se da ćemo imati još priliku koji puta i na nekoj književnoj večeri malo se opet podružiti i poslušati zapravo nešto od ove poezije ili aforizama. Kažem, hvala vam još jednom što ste došli i podijelili svoja sjećanja. Uvjerena sam da ćemo se imati prilike družiti još. Pozdrav cijeloj obitelji. Hvala. Svima koji rade u prosvjeti. Hvala svima. I hvala vam još jednom. Četiri generacije su još tu. Da. Da. Evo, Dida poručuje, čovjek bez volje neka ne očekuje da mu bude bolje. To je njegov omiljeni aforizam. Lijepo. Da, kojeg se moramo držati stvarno. Da. Evo, hvala vam još jednom na gostovanju i što ste se odazvali, zapravo ovako bilo je iznenadno, ali evo, hvala vam puno što ste se odazvali. Vama, dragi gledatelji, također hvala što ste bili uz nas. Vidimo se ponovno za tjedan dana.